Na radionicama je sudjelovalo 23 mladih iz Bugarske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Francuske, Srbije i Ujedinjenog Kraljevstva. S predstavnicima lokalne vlasti istraživali su kako bi se podaci koje lokalna uprava posjeduje mogli iskoristiti za dobrobit građana te u komercijalne svrhe. Bilo je odlično zato što po prvi puta smo, zapravo mi mladi, došli u suradnju sa osobama koje zaista rade u gradu, tako da su oni nama mogli dati konkretne informacije i iznijeti neke konkretne probleme koje imaju i kako bi im mi mogli pomoći. Demokracija u današnje doba zahtjeva znanje i informacije, a za to su potrebni dostupnost i transparentnost podataka. Podijeljeni u 4 tima, polaznici kampa smišljali su aplikacije koje korištenjem javnih podataka rješavaju probleme građana, poput nezgrapnosti papirologije u procesu osnivanja poduzeća. Problem je u tome što svi ti podaci postoje na nekim stranicama, međutim ne postoje na jednom centralnom mjestu čime bi se ubrzao proces osnivanja poduzeća, odnosno mladi ljudi s idejom ne mogu doći jednostavno do tih informacija kako osnovati poduzeće, što je sve potrebno za njega, i upravo smo zbog toga napravili ovu aplikaciju kako bi se ubrzao proces osnivanja poduzeća čime bi došlo do boljitka gospodarstva u cijeloj Hrvatskoj. Radionice su se provodile pod vodstvom stranih i domaćih stručnjaka. Polaznici su imali sjajne ideje kako poboljšati neke stvari u Hrvatskoj, ali i cijelom svijetu. Poanta je da se građanima dopusti da sudjeluju u radu vlade. Organizacije sudjelovao i savjet inicijative Partnerstvo za otvorenu vlast, jedine organizacije na svijetu u kojoj ravnopravno rade udruge i državne vlade. Polaznici kampa radili su i na sastavljanju deklaracije otvorenih podataka. Hrvatska je izuzetno kvalitetna i jedna od top zemalja u partnerstvu i članica upravnog odbora. Na samitu se nalaze sve države i raspravljaju se najvažnije stvari, od kojih je jedna deklaracija o otvorenim podacima. I projekt je Hrvatske da okupimo mlade da oni kažu svoju viziju za nadolazeće razdoblje o otvorenim podacima. Deklaracija će u listopadu biti predstavljena na samitu partnerstva u Meksiku.